Danas je naš zadatak zapravo da ukažemo na taj šlamperaj od strane gradske uprave kako se nesreće ne bi ponavljale i da ukažemo na šlamperaj prije nego što neka nesreća u gradu Zagrebu zbog jednostavno neadekvatnog održavanja prometnica i neadekvatne signalizacije oduzme ljudski život. Kao što vidite, sa moje lijeve strane nalazi se zebra koja više to nije. Riječ je o zebri koja je prilikom prometne regulacije nove u Vlaškoj jednostavno maknuta. Ona je zasivljena, ali ta siva boja preko nje se izlizala i sada se ona ipak vidi kao zebra. Ta zebra je pomaknuta ovdje na moju desnu stranu i ovdje se nalazi nova zebra gdje je stavljena tabla da je riječ o zebri. Ono što je glavni problem je da ova boja bljedi, a ova boja je počela probijati ispod tog zasivljenja i stvara normalan dojam da je zaista riječ o pješačkom prijelazu i stoga ne čudi da je siroti dečko jednostavno prelazeći ovdje mislio da je to zebra, jer to misle brojni građani grada Zagreba, pogotovo zato što nije napravljeno nikakvo dizanje ovog nogostupa, već je taj nogostup ostao upušten. I to samo pokazuje da u ovom konkretnom slučaju nije ni reagiralo nadležno ministarstvo prometa pod kojim je prometna inspekcija i to dokazuje odgovornost onih koji u ovom trenutku vode gradski ured za promet, prije svega tu mislim na pročelnika Andra Pavunu koji je zapravo kumovao cijeloj ovoj prometnoj regulaciji u Vlaškoj i na direktora Zagrebačkih cesta, potrčka Siniša Hajdaša Dončića, gospodina Krležu, koji ovdje nisu u stanju održavati ovo ovo raskršće, odnosno ovaj prijelaz preko ceste na jednoj od prometnih prometnica. Ono što je naš zadatak danas je da upozorimo između ostalog da se neredovnim neodržavanjem i ad hoc prometnim rješenjima uskoro ćemo doći u situaciju kad ćemo, nažalost, svjedočiti još većem broju stradanja naših građana, nedobog i smrtnih slučajeva i zato na vrijeme apeliram i pozivam gradsku vlast da napravi sve što je u njihovoj mogućnosti, da se zebre koje nisu dobro označene iscrtaju kako bi ljudi i vozači, a i građani koji prelaze cestu znali jednostavno gdje je taj pješački prelaz. Za sustav adaptivnog upravljanja prometom to su Avenija Dubrovnik, to je Avenija Vukovar, Slavonska avenija, Zagrebačka avenija i cijela Maksimirska od Kvaternikovog trga na istok. Uz pomoć prometne regulacije i sustava pametnog upravljanja prometom, dakle postavljanja kamera za koje su ta semaforska raskršća spremna, može se ubrzati gradski promet za 30%. I to mora biti prioritet. Dakle, danas na ovoj preskonferenciji upozoravamo na nužnost jednostavno ponovnog vraćanja u fokus sustava adaptivnog upravljanja prometa, kamera na raskršćima kako bi se jednostavno gradski promet u gradu ubrzao za barem 30% i kako bi se smanjile ove nesnosne gužve koje svaki dan jednostavno ubijaju Zagrepčane i zbog čega oni više vremena ne mogu, vraćajući se s posla ili idući na posao, provoditi sa svojim obiteljima.